Dobro jutro i sada je vrijeme malo za mentalno zdravlje. Mislili smo kako smo one prve prave šokove prošli. Međutim, je li to sad stvarno tako, je li se reaktivirala ta problematika? Očito jest, nova je školska godina. Djeca rade u novim uvjetima, sigurno da su neke promjene, već samo rad sa maskicama, već samo rad virtualno i sa profesorima i učiteljima. Dakle, stručnjaci sigurno dobro znaju što roditelji i što djeca kažu u ovim prvim danima nove školske godine u posebnim uvjetima. Tako će nam pomoći magistra psihologije Mija Roje Đapić. Dobro jutro, hvala što ste s nama. Vi sigurno imate način kako najbolje znate što djecu smeta, čega se boje, što zapravo očekuju od roditelja, od nastavnika u ovoj novoj školskoj godini i od svih nas? Pa hvala vam na pozivu i što progovarate o ovoj vrlo važnoj temi. Dakle, naravno da je djeci teško, kao što je teško i nama odraslima, i stalno se ova sintagma novo normalno nekako provlači, što s jedne strane kao da implicira da nam više ne treba biti teško i da smo se već trebali do sad naviknuti na uvjete kakvi jesu. Nekim ljudima to ide brže, nekima ide sporije. Kod neke djece primjećujemo da su se naizgled jako dobro navikla i prilagodila kada je cijela priča sa koronom krenula, pa čak i sa potresima, a da sada imaju neke odgođene reakcije. I to nas kao stručnjake mentalnog zdravlja zapravo ne čudi. Dakle, istraživanja pokazuju da do 2 godine nakon ovako nekih ekstremnih situacija, djeca, a isto tako i odrasli, mogu tek tad početi pokazivati neke probleme mentalnog zdravlja. Da. Uvijek smo pričali što je ona prva reakcija na akutni stres. Trenutno vlada jedna kolektivna zbunjenost i kako svojim ponašanjem ipak poručiti djeci na najbolji način da umanjimo te strepnje, umanjimo strah, jer ne samo što se tiče korone, što se tiče i Zagreba, evo i pred nekoliko dana osjetile su se ipak tutnjave i potresi, je li to utječe? Naravno da utječe i da sad puno manji potres ili neka takva situacija djeci može pobuditi ponovno one reakcije koje su imale. Dakle, djeca koja su doživjela traumatsko iskustvo, bilo koji podsjetnik na tu traumu ih može retraumatizirati. E sad što djeci treba od nas i što im možemo dati? Jako puno se govori i piše sad baš o tim maskama u školama i o tim epidemiološkim mjerama. I tu mi se čini da govorimo o barem 3 teme. Jedna tema je jesu li one potrebne, je li nas štite, je li djeci štete. To je nešto što struka mentalnog zdravlja ne može odgovoriti. Očito da ne mogu konačan, zaključan odgovor nam dati niti epidemiolozi, dakle stručnjaci koji se time bave u svom svakodnevnom radu i životu. Ono što znamo je da je to najbolje što imamo u ovom trenutku. I zato djeci možemo prenijeti takvu informaciju. Nadalje, ova zbunjenost koju ste spomenuli. Roditelji su jako zbunjeni i doživljavaju da su stvari nepravedne, jer kako u jednom trenutku možemo imati ovakvo okupljanje, u drugom trenutku ne možemo imati svadbu ili ne možemo imati karmine, kako bismo željeli. Ljudima se čini da se pravila stalno mijenjaju ili da ne vrijede za sve itd. I kao što uvijek roditeljima kažemo, djeci treba dosljednost, ali i nama treba dosljednost. E sada malo nosimo maske u školi, ali onda neke županije ne nose i puno roditelja, zapravo puno frustracije i ljutnje izražava baš preko tih maske. Okupljamo se na različite načine, a opet djeca moraju dobivati znanje na daljinu, bez socijalizacije. Ali vidite, ono što je dosljedno u svemu tome je da se moramo ponašati zdravstveno odgovorno. I jedan dan to može značiti jedno, drugi dan može značiti drugo. Recimo, da je dijete slomilo nogu, zdravstveno odgovorno ponašanje bi bilo da leži doma. Da nije slomilo nogu, zdravstveno odgovorno ponašanje bi bilo da se bavi tjelesnom aktivnošću. Dakle, načini kako se zdravstveno odgovorno ponašamo se mijenjaju iz tjedna u tjedan i ljudi se šale, iduća 2 tjedna su ključna. Ali zapravo ono što ostaje dosljedno je da se trebamo zdravstveno odgovorno ponašati. Ovisno o situaciji, to znači različite stvari. A što je odgovor na pitanje, sigurno je cilj odraslih da odgoje jedno samopouzdano biće, samopouzdano dijete. Kako odgajati dijete u ovoj kolektivnoj zbunjenosti koja ipak postoji i živimo je, da računamo na jedno samopouzdano mlado biće? Koliko god su vanjski faktori važni, jednako kao što nas mogu i oštetiti i traumatizirati, toliko nas i ti vanjski faktori mogu i ojačati. Međutim, ono što je djeci i dalje najvažnije je to da su oni djeca svojih roditelja.
I što god se događa u svijetu, uloga obitelji je da djetetu pruži poruku da iako je svijet nekad loše mjesto, nesigurno mjesto, strašno, teško mjesto, da se neke stvari nikad ne mijenjaju. A to je ta roditeljska ljubav i povezanost koja nema uvjeta i koja ne ovisi o vanjskim okolnostima. Kako da to radimo? Razgovarajmo s djecom. Evo, vi ste me tražili neke crteže, pisma, poruke djece da prikažemo. Vidimo koliko nam djeca lijepo znaju reći što osjećaju, što trebaju, ako ih znamo pitati, isto tako ako ih znamo saslušati. To je sjajno. Čula sam da je roditeljski odbor Poliklinike za zaštitu djece i mladih grada Zagreba u kojoj radite zapravo sjajno osjetio kako će kroz crteže djece, dakle na kreativan način, saznati što djeca zapravo očekuju od roditelja i od odraslih. Pa tu je nekoliko zaista bilo sjajnih poruka. Vi ih sigurno znate jako dobro, pa vas molim da podijelite s nama. Mi jako volimo te naše odbore. Imamo i odbor roditelja i mladih i djeca koji su stvarno nama savjetodavno tijelo u poliklinici, jer koliko god mi znamo iz struke, toliko nam stvarno treba čuti stvari iz usta roditelja i djece. Djeca su nam napisala i poručila krasne stvari. Naprimjer, pitali smo što je to ljubav, kako znamo da nas netko voli. Znam da me netko voli od nekih stvari poput kad me kuha bolonjeze, kad me poljubi za laku noć, kad mi ispriča priču prije spavanja. Kad pitamo djecu koje su najljepše uspomene s roditeljima, to obično nisu neke ono grandiozna putovanja ili aktivnosti. Obično vam djeca navedu neke vrlo sitne svakodnevne situacije koje imaju sa svojim roditeljima i iz kojih osjete tu ljubav i povezanost. Ili smo ih pitali kad se osjećaš sigurno. Osjećam se sigurno kad sam u svojoj sobi ili u svom dnevnom boravku, kad imam svoju dekicu, kad s mamom i tatom gledam crtani film. Dakle, bez obzira na sve što se događa oko nas i na to pod kolikim smo stresom, i djeca su pod stresom, ali su i dalje prije svega djeca. I u jednom konzumerističkom društvu, što treba djeci da su sretna, a da nisu stvari? To smo ih isto pitali i to pozivam vaše gledatelje da pogledaju na naše web stranice. Postoji cijela galerija tih crteža i poruka djece različitim rječnikom, ali djeca će uvijek poručiti da im treba ljubav, zagrljaj, osmijeh, smijeh, zabava, druženje sa njihovim najbližima, bilo da su to roditelji ili neki drugi članovi uže obitelji. I djeca i mladi su nas stvarno sjajno, pa ja bih rekla, iznenadili, oduševili svojim ponašanjem i svojom odgovornošću vezano za cijelu ovu situaciju. Jel bio odgovor da ono više od iPhona 7 od najmodernijeg uređaja? Pa evo, konkretno smo ih pitali, a da se ne mogu kupiti novcem, znate, ali ja u tretmanu kad pitam djecu, recimo to obično budu djeca u nekim težim životnim situacijama, recimo kad pitate djecu u razvodu roditelja, što koja je tvoja najveća želja, nijedno vam dijete ne kaže želim iPhone. Obično djeca žele da je mir u obitelji, da je nekakav sklad, da su prijateljski odnosi, da nema nasilja u obitelji. Dakle, čak i bez te upute djeca zapravo žele imati jedno sigurno gnjezdo, jedno sigurno mjesto u svojoj obitelji. I ne smijemo zaboraviti koliko znaju gledati. Mi mislimo da ne znaju slušati, možda više odrasli ne znaju slušati. Bila mi je sjajna priča, evo, kad smo čekali da uđemo u studio, kako ste rekli, kako je jedino dijete prepoznalo da jednog dana imate neku brigu i tužne oči. Rekli ste da niko od kolega to nije primijetio, ne? Da, pričali smo o tome koliko su djeca perceptivna zapravo. Dakle, ne čak moje dijete biološko, nego dijete koje poznam iz poliklinike, ali me pozna neko vrijeme i imala sam neki privatni problem i nitko od kolega ne primjećuje, a dijete mi ulazi u sobu i kaže, teto, danas imaš tužne oči. Dakle, djeca vam puno, puno više uče za onog što vide nego za onog što im govorimo. I dakle, ako hoćemo, recimo, da se djeca pridržavaju mjera, nije dosta govoriti. Mi se moramo pridržavati mjera i moramo svojim primjerom djeci dati do znanja kako se treba ponašati. I to se odnosi i na sve drugo. A što su preporuke kada bi roditelji trebali primijetiti možda ono neke prve simptome zatvaranja, prve simptome briga? Jer djeca također imaju, i nije im lako. Njihove brige su njima jako velike brige. Jako velike. Ima krasan jedan citat meni sad nepoznatog autora. Nažalost, ako ih ne slušamo dok imaju male probleme, neće nam djeca doći kad budu imali velike probleme. I to je jako važno da ih pitamo. E sad, naravno, neka djeca neće odmah podijeliti, ali pita me opet i opet. Druga stvar je, ako mi se pravimo pred djecom da smo dobro, ljudi hoće zaštiti djecu pa neće pustiti suzu, neće reći djetetu da su nervozni, da su ljuti oko nečega, djeca to vide. Ali time im onda šaljemo poruku da to nije okej, da nije okej pokazivati emocije, da
Dakle, i u ovom slučaju trebamo primjerom pokazati djetetu da je u redu, da nam je nekad teško, da će to proći i tako dalje, ali da su emocije nešto što se izražava o čemu se govori. I sad ako roditelj primijeti da dijete ima bilo koju promjenu u ponašanju, u doživljavanju koja traje 2, 3, 4 tjedna, koja ometa funkcioniranje djeteta, to bi bio dobar trenutak da se zatraži nekakva stručna pomoć, podrška ili savjet. To nam je sad dostupnije nego ikad prije. I jedna od dobrih posljedica korona situacije je što je puno manje stigmatizirano nego što je bilo prije. Svuda su ti neki telefoni i podrške i stručnjaci se nude. Stvarno nam je podrška dostupna, a za ljude koji možda nemaju svoje mjesto stanovanja ili se nisu ohrabrili još potražiti stručnu pomoć, ima krasnih i online materijala. Grad Zagreb ima cijeli taj jedan projekt sad zaštite mentalnog zdravlja djece i mladih, zove se Podrška na dlanu. Jako puno korisnih materijala za roditelje, za stručnjake se može pronaći i na web stranici. To mi je drago čuti jer pandemija koja je promijenila svijet, evo, uspjela je promijeniti taj jedan odnos prema tome da bez problema tražimo i pomoć i savjet kada je u pitanju neka problematika. Pa evo nas je u ovoj sekciji ove emisije koja se upravo bavi mentalnim zdravljem. Dakle, puno više, jasnije, snažnije se o tome progovara i kao da je ljude manje sram nego što je bilo prije. Ako im je teško i ako to bude jedna poruka i lekcija koju ćemo izvući iz cijele ove priče, mislim da je jako vrijedna. Da. Još jedna dvojba, jedno pitanje. U ovoj cijeloj situaciji koja, evo, stalno ponavljamo, promijenila je našu svakodnevicu i tko zna hoće li se ikada vratiti u neke prepoznatljive okvire. Nadamo se da hoće. Ali zbunjujuće je možda i za odrasle i za roditelje kako djeci u onom odnosu pohvale, kazne, popuštanja, možda u tim okvirima se dovedemo u situaciju da smo možda prepopustljivi. Što onda, na koji način to može utjecati na mlade? Pa koliko god nam djeca trebaju ljubav, brigu, njegu i tako, toliko jednako djeca trebaju strukturu, granice i vodstvo roditelja kroz odgoj. Često se pogrešno interpretiraju savjeti suvremenih psihologa, pa kao pustite sve djeci. Dakle, djeca trebaju pravila. Roditeljima je sad nekad teško, to iz više razloga. Prvo im je žao djece, žao im je što im je toliko teško, pa ne bi im još više otežavali. Drugo, roditelji su umorni od svega, ako što smo svi umorni i nemaju možda toliko kapaciteta za dosljednost. U tim situacijama bi savjetovala roditeljima da odaberu 1, 2, 3 pravila, ali točno ona za koja su sigurni da će moći pratiti je li se provode ta pravila. Da ako su rekli djetetu, ako napraviš to, dogodit će se ovo, ako ne napraviš, dogodit će se nešto drugo. Da stvarno mogu izgurati to što su djetetu rekli i da dijete onda ima jedan opet osjećaj i strukture i dosljednosti i roditeljska ljubav se i kroz to izražava. Dakle, nismo djeci učinili uslugu ako im pustimo da rade što god hoće, jer djeca vam hoće svašta. Mislim, djeca bi u 12. mjesecu šetala gola po igralištu. Jel? Dakle, mi odrasli trebamo staviti okvir. Profesorice Roje Đapić, puno vam hvala za ovaj jutarnji razgovor, za ovo osnaživanje. U svakom slučaju želim vam dalje uspjeha u vašem radu i poliklinici. Puni je sat, vrijeme je za vijesti. Hvala vam lijepo.